Sandra Perković, šesterostruka europska prvakinja u bacanju diska, i Filip Mihaljević, europski prvak u bacanju kugle, najavili su da će sudjelovati i na ovogodišnjem 72. Boris Hanžeković memorijalu. Najavili su svjetsku konkurenciju i pravi spektakl na memorijalu, a progovorili su i o manje poznatim situacijama sa nedavnih prvenstava na kojima su sudjelovali i pobijedili. Pa, zagrebački miting što se tiče bacanja diska, uvijek su bile pozvane sve najbolje cure u svijetu, samo vi mi ste pridavali toliko važnosti, pošto sam ja bila sigurni broj jedan, sad je situacija malo nakon prošlogodišnjih olimpijskih igara promijenjena na trenutke, ali meni je drago da će djevojke doći, da će uživati, da će imati priliku iskusiti i upoznati naš grad. Čak evo, kad ste već rekli da će doći Kristin Pudenz, ona je već najavila meni u Minhenu da će doći se odmoriti u Hrvatsku, što je vrlo lijepo, tako da će poslije Hanžeka ostati u Opatiji. A Valeri Alman je bila prošle godine, bila je ona godina ranije, ali nije bila pobjednica, a ove godine ću ja dati sve od sebe da se vrati na stare staze, a opet bude na drugom mjestu. Nadam se da ćemo iskoristiti prednost domaćeg terena, pošto ove godine smo imali svjetsko prvenstvo u Americi na domaćem terenu Valeri Alman, imali smo europsko prvenstvo u Njemačkoj na domaćem terenu Kristin Pudenz, sada njih dvije dolaze kod nas kući. Ovo zlato je meni za sada krona karijere i potvrda dugogodišnjeg rada i svih odricanja i sve podrške Olimpijskog odbora i Atletskog saveza. Jednostavno nekako se sve spojilo u tom trenutku. Tako da, evo sad nakon prošlo je malo više od tjedan dana i sad sam već postao nekako svjestan. Prvih 3-4 dana stvarno nisam bio ničega svjestan. Nekako bio još adrenalin od mitinga i od finala i od slavlja i od očeka u Livnu. Tako da nekako sam sad stao na noge, već sam napravio i 3-4 dana treninga. Nekako sam se vratio u svoju rutinu i nekako sam prihvatio to kao činjenicu. Vratili smo se trenizima i već u petak u Luzani prvi nastup, Dijamantna liga, tako da mislim da do Zagreba mogu ući ponovo u svoj ritam i ako budem spreman kao u Minhenu da ću da sam morao doći do te čarobne granice 22 metra. Sandra je otkrila i kakve su uvjete sportaši imali na prvenstvu u Americi i što je predstavljalo poteškoću u Minhenu. Uvjeti u Americi su bili malo škakljivi, što se pokazalo, same kvalifikacije bile su jako vetrovite i nije se smjelo puno riskirati, zato su i, na primjer, mnoge druge djevojke bace preko 65 metara koje su ga uplovile u vjetar, to nije nikakva tajna. Došli smo u finale je bio blaži vjetar, ali jel disk je plosnat i njemu odgovara vjetar. Na primjer, vjetar koji je bio kvalifikacija možda je bio malo i prejak za ženski disk, više su to muškarci iskoristili koji bacaju disk od 2 kile, ali u finalu je bio vjetar malo je puho, malo nije puho, meni je bilo najbitnije da ne puše kada baca Valeri Alman, zato što ona sad ove godine, što se smiješ ti? Ona ove godine savršeno polaže diskove, ja sam tu svoju savršenu putanju malo izgubila povredom koju sam imala ahilove, onda sam malo spora na polazu, ne mogu ga na kraju loviti, ali vraćamo se na prave staze, bilo je dobrih hitaca, tako da su uvjeti za mene i Valeri bili dobri, to jest isti, a kada je bacala je Valeri, pa sam bacala ja, pa je bacala kineski, i onda ušao kineski krug, počela je puhati, ali niko nju nije uzimao u obzir. I ona ga je bacala i izderala se, a sad rekao, spremna je za 5-6, znači, to jest 4-5, znači sad je 5-6 tim vjetrom, jer može dati metar, dva vjetar. I onda kad smo vidjeli na semaforu 6-12, svi smo 11, 12 to jest, svi smo stali, ali nema veze, mislim, ona je spremna, možda da je neko drugi na tom stadionu bacio 69-12 pa bi možda mi prebacili, ali drago mi je za Kinesku, ona je dugo godina već s nama u svjetskom vrhu, nije ona stvorena od nikuda i Kinezi uvijek imaju, sjećate li se Yan Fengli, ona je također bila jako opasna kandidatkinja, ova nije toliko još stabilna, ali što ne znači da u godinama koje dolazim neće postati. Ja sam na europsko prvenstvo otišla povrijeđena, naravno to niko nije znao jer moje konkurencije također ne moraju to znati, tako da odradili smo odlične terapije poslije samoga natjecanja i vjerujem da sam se vratila na velike daljine i takva sam jako daleko bacila na natjecanju. Ima hitaca koje niste vidjeli, na primjer šesti hitac niste vidjeli, uspjeli vidjeti na televiziji zato što jednostavno nije bio unešen u prijenos, a također niste mogli vidjeti ni moje zagrijavanje. Jako sam blizu toj magičnoj granici od 70 metara, pitanje je savršenog trenutka i
pogođenog hica da se to i može dogoditi. Na tome sad radimo, imamo još 2 tjedna do tog finala Dijamantne lige koja je 8.9. netom prije našeg Hanžekovića memorijala, tako da smatram da bi mi forma ta dva mitinga trebala biti najbolja ove sezone, naravno ako Europsko prvenstvo i Svjetsko prvenstvo nisu ostali nikakvog traga, a najveći poteškoće zbog čega sam i otišla polupovrijeđena u Minhen je bio taj jet lag i ta vremenska razlika od 9 sati između Amerike i Hrvatske. Trebalo se vratiti, da smo mi tamo proveli 12 dana i tamo smo ušli u taj neki ritam. I onda kad smo se vratili ovdje imali smo problema sa spavanjem, budili smo se noću, teško smo se mogli koncentrirati na trening, ali nismo smjeli popuštati. Onda je tijelo ipak, kad sam odlazila na treninge, nekad mi se ispavalo, pa tijelo ne može, možda je glava bila 100% koncentrirana, ali tijelo nije. Tako da je to ostalo malo traga, ali hvala Bogu riješili smo i ja se nadam velikom iznenađenju gospodični Alman u Cirihu. Filip se osvrnuo i na najavu svjetskog prvaka Ryana Crozera da će na Hanžekovićevom memorijalu sigurno pobijediti. Pa, baš sam poslije finala u Eugene-u sam bilo sa Ryanom i rekao kako je nije bio baš zadovoljan svojim rezultatom. Plasmanom je naravno bio zadovoljan pobjedom, međutim sa rezultatom nije bio zadovoljan da nikad gladniji dolazi u Europu na ove mitinge, tako da evo, možemo očekivati sigurno da se da se vrati najbolji rezultat na europskom tlu zadnjih 34 godine, da se vrati u Europu, to da se vrati u Zagreb, jer mislim da tu i pripada, jer mislim da s obzirom na status zagrebačkog mitinga bio bi red da taj najbolji hitac u bacanju kugle bude baš tu. Pa Ryan je stvarno postavio neke nove standarde za bacače kugle, međutim ja mislim da on nije neuhvatljiv i ima i on svojih loših trenutaka i nije ni on uvijek mislim da je on jedan od najtalentiranijih bacača svih vremena, međutim mislim da nije neuhvatljiv. Treba se nastaviti odricati, raditi, truditi, raditi na tehnici, ojačati još i da se njega može uhvatiti. Također još ove godine uz naš mitnik očekuje finale Dijamantne lige, to će biti ta treća etapa koju bi isto volio ispuniti te neke svoje ciljeve i nakon toga, ako Bog da, sve se poklopi kako treba, a biti će, dolazim na svoj najdraži miting, a to je zagrebački miting Hanžek i nadam se pred svojom publikom proslaviti i uživati još jednom lijepom natjecanju i jednu lijepu atmosferu. Jako je teško upast na sami miting, u biti trebaš biti ono top 8 u svijetu da bi uopće upao na miting i svima je privilegija, čak će i pristati na neke lošije uvjete samo da dođu tu da nastupaju u Zagrebu. Da